Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Čuj, Stvoritelju milostiv, naš plač i naše molitve, u posvećenom postu tom, u korizmenom vremenu. Ti srca blagi stražuješ, ti slabost našu poznaješ, poštedi, mi se kajemo, proštenja, milost molimo. O mnogo, mnogo griješi smo, ispovjedamo, smiluj se, rad slave svoga imena, izliječi bolne, Gospode. Daj moć da žudnje tjelesne uzdrživošću morimo, da srca grijeh odbacivši ne dadu paše strastima. Udijeli trojstvo blaženo, podari Bože jedini, da posti tvojim vjernima donesu plod obilati. Amen. I kao što je zmija bila podignuta u pustinji, tako ima biti podignut Sin čovječi. Reče Gospodin Gospodinu mojemu, sjedim iz desna, dok ne položim dušmane tvoje za podnože tvojim nogama. Žezlo tvoje moći protegnut će Gospodin sa Siona, vladaj posred svojih neprijatelja. Spreman je tvoj narod u svetim odorama za dan tvog junaštva. Kao rosa iskrila zorina, uzate su mladi ratnici. Zakleo se Gospodin i neće se pokajati. Zauvijek ti si svećenik po redu Melkisedekovu. Gospodin ti je s desna, on će oboriti kraljeve u dan gnjeva svojega. Na putu će se napiti s potoka, visoko će dignuti glavu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. I kao što je zmija bila podignuta u pustinji, tako ima biti podignut Sin čovječi. Gospodina dvojskama zaštitit će nas i izbaviti, poštedjeti nas i spasiti. Kad izađe Izrael iz Egipta i kuća Jakovljeva iz naroda barbarskog, Judin mu dom posta svetište, a Izrael kraljestvo njegovo. Vidje more i uzmače, a Jordan ustuknu. Bregovi skakahu poput ovnova i brežujci poput jaganjaca. Što ti je more da uzmičeš, Jordane, zašto natrag okrećeš? Bregovi, zašto skačete poput ovnova i vi brežujci poput jaganjaca? Držće zemljo pred licem Gospodnjim, pred licem Boga Jakovljeva. On hrid pretvara u slap vodeni i stijenu u izvor vode. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Gospodina dvojskama zaštitit će nas i izbaviti, poštedjeti nas i spasiti. Za naše grijehe probodoše njega, za opačine naše njega satriše i njegove nas rane iscijeliše. Krist je trpio za vas i ostavio vam primjer da idete stopama njegovim. On koji grijeha ne učini, nit mu usta prijevaru izustiše. On koji na uvredu nije uvredom uzvraćao i mučen nije prijetio, prepuštajući to sucu pravednom. On koji u tijelu svom grijehe naše ponese na drvo, da umrijevši grijesima pravednosti živimo. On čijom se modricom izliječiste. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Za naše grijehe probodoše njega, za opačine naše njega satriše i njegove nas rane iscijeliše. Kratko čitanje iz Djela apostolskih. Braćo, muževi, nama je upravljena ova riječ spasenja. Doista, žitelji Jeruzalema i glavari njihovi ne upoznaše njega ni riječi proročkih što se čitaju svake subote, pa ih, osudivši ga, ispuniše. Premda ne nađoše nikakva razloga smrti, zatražiše od Pilata da ga smakne. Pošto pak izvršiše sve što je o njemu napisano, skinuše ga s drveta i položiše u grob.
ali Boga treći dan uskrisi od mrtvih. Pogledaj, Gospodine, i smiluj se, jer smo sagriješili tebi. Pogledaj, Gospodine, i smiluj se, jer smo sagriješili tebi. Usliši, Kriste, molbe nam smirne, jer smo sagriješili tebi. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, pogledaj, Gospodine, i smiluj se, jer smo sagriješili tebi. A ja, kad budem uzdignut sa zemlje, sve ću privući k sebi. Veliča duša moja Gospodina, i klikće duh moj u Bogu mome Spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me, evo, svi naraštaji zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene. Silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. A ja, kad budem uzdignut sa zemlje, sve ću privući k sebi. Neka je slava Bogu Ocu, koji je narod iz zabranja na novo rodio iz neraspadljiva sjemena svojom riječju, koja ostaje zauvijek. Njemu pobožnom prošnjom zavapimo: Gospodine, blag budi svom narodu. Čuj, blagi Oče, prošnje koje ti upraljamo za sav tvoj narod, da više čeznu nasititi se tvojom riječju nego li tjelesnom hranom. Gospodine, blag budi svom narodu. Nauči nas da svoj narod i sve ljude bez razlike istinski i djelotvorno ljubimo, te pomažemo da se trajno izgrađuju u miru i dobru. Gospodine, blag budi svom narodu. Pogledaj na sve koji će se po krštenju nanovo roditi, da kao živo kamenje tvore tebi duhovni dom. Gospodine, blag budi svom narodu. Ti si po Joninu propovjedanju Ninivljane potakao na pokoru, svojom riječju dobrostivo obrati srca grešnika. Gospodine, blag budi svom narodu. Daj da umirući puni nade pođu u susret Kristu sucu, te se navijeke raduju tebe gledajući. Gospodine, blag budi svom narodu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Gospodine Bože naš, tvoj se Sin iz ljubavi za svijet preda u smrt, daj da i mi tvojom pomoću odvažno stupamo putem njegove ljubavi. Po Gospodinu našem Isu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljajmo Gospodina. Bogu hvala.